Dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, dobrodošli u emisiju Susret u kojoj ćemo donijeti neka izlaganja sa Međunarodnog znanstveno-stručnog skupa o Širokobriješkoj Franjevačkoj klasičnoj gimnaziji. Ostanite s nama. Naime, Hercegovačka Franjevačka provincija u oči blagdana zaštitnika Svetoga Franje svečano je obilježila 100. obljetnicu Širokobriješke gimnazije, odnosno prve mature na tada Franjevačkoj klasičnoj gimnaziji na Širokom Brijegu. Naime, došavši na pusti Široki Brijeg, Franjevci su ondje 1846. godine počeli podizati crkvu i samostan. Usporedo s tim razvijali su i školstvo, najprije za svoj podmladak, a onda i za nepismeni puk toga kraja. Vrhunac je bio podizanje glasovite Franjevačke klasične gimnazije. Naredbom zemaljske vlade od 19. srpnja 1918. godine za svršene osmoškolce dopuštena je prva matura na njoj u rujnu te godine i ona je dobila pravo javnosti. Zbog važnosti te gimnazije priređena je 2. i 3. listopada proslava 100. obljetnice prve mature na Franjevačkoj klasičnoj gimnaziji s pravom javnosti. U samostanskoj dvorani na Širokom Brijegu održan je međunarodni znanstveno-stručni skup na kojemu je obrađen niz vrlo zanimljivih tema. Pripremili su ih i izložili Franjevci, znanstvenici i bivši đaci Širokobriješke gimnazije. Izlagali su o povijesti, djelovanju i svemu što ga je pratilo, te sadašnjosti te škole koja je od početka uživala dobar glas zahvaljujući kvaliteti obrazovanja koju su živo u svijetu svjedočili naraštaji njezinih polaznika. Kako smo kazali u večerašnjoj emisiji Susret, osvrnut ćemo se na taj događaj i emitirati nekoliko prvih predavanja. Na početku spomenutog simpozija pročitano je pozdravno pismo državnog tajnika Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske Zvonke Milasa, u kojemu je naglašena poznata izvrsnost i kvaliteta gimnazije na Širokom Brijegu. Potom je nazočne pozdravio u ime Hercegovačke Franjevačke provincije te skup otvorio fra Ivan Ševo, predsjednik organizacijskog odbora znanstvenog skupa. Narod bez prošlosti, bez tradicije, vjere i kulture i svoga imena ne može savladavati izazove i kušnje sadašnjosti i pogotovo ne može biti spreman za budućnost. Danas, u povodu ovog časnog jubileja, imamo jedinstvenu priliku dublje zaviriti u jedan dio naše zavičajne povijesti koja je po volji tadašnjih osvajača i rušitelja svega što bijaše kršćansko i hrvatsko ispisana nevjernom mučeničkom krvlju svojih tvoraca, izvrsnih učitelja, svojih fratara, profesora kao i nedužih kršćanskih vjernika ovoga kraja. Stoga, neka ovaj skup protekne u nastojanju dostojno hercegovačke, širokobriješke, franjevačke žrtve i franjevačkog mučeničkog puta na kojem su podigli gimnaziju koja danas slavimo jubilej vrijedan pozornosti kao važan i trajan znak svojega poslanja, znanja, vjere i ljubavi u vidu konkretnog, zavičajnog i nacionalnog prinosa koji ima univerzalne domete. Domaćin, gvardijan samostana na Širokom Brijegu fra Tomislav Puljić naglasio je kako smo na ovom skupu pored ostaloga da proniknemo u vizionarske želje i motive njezinih osnivača, da uočimo njihove nakane i htjenja. Osnivači su htjeli da se otvaranjem gimnazije i njezinim programima pruži mogućnost stjecanja znanja jednako kao i u najrazvijenijim zemljama. Budući da su se profesori školovali u mnogim europskim zemljama, imali su mogućnost donijeti i različite kulture. Dakako, sve su to poduzimali osnivači Franjevačke gimnazije i njihovi predčasnici koji su bili bogati samo nadom u Boga, radili iz ljubavi prema Bogu, narodu i domovini,
što su potvrdili i mučeničkom smrću, a oni rijetki koji su preživjeli dugim godinama zatvora i drugim mukama. Otuda i naša zahvalnost i uvjerenje da će ovaj znanstveni skup ostati zabilježen kao značajna sastavnica društvenog i kulturnog života i kao jubilarni pečat na povelji negdašnje Franjevačke gimnazije, danas gimnazije Fra Dominika Mandića na Širokom Brijegu, a ujedno i kao javna zahvala svim Franjevcima koji su sudjelovali u njezinom osnivanju i njezinom radu. I važno je napomenuti, Franjevačkoj gimnaziji s pravom javnosti prethodio je prvi visokoškolski studij u BiH, i to ovdje na Širokom Brijegu 1860. godine. Predsjednik vlade Zapadnohercegovačke županije Širokobriješku je gimnaziju nazvao zlatnom niti našeg identiteta. Nazočno je pozdravio i gradonačelnik Miro Kraljević, a aktualni ravnatelj gimnazije Miro Bošnjak je podsjetio. Od 1918. godine do danas gimnazija Širokobriješka prošla je tri burna razdoblja i mi uvijek ovdje u našoj gimnaziji danas djeci kažemo tri puta rođena gimnazija. Dakle, 918. godine, 955. šeste školske godine, 1991. godine. Početkom 90. godina formiran je odbor za obnovu gimnazije u Zagrebu na čelu s Antonom Vrdoljakom. 1993. godine, 19. svibnja, tako obnovljenu gimnaziju otvorio je pokojni predsjednik Franjo Tuđman. Radni dio Međunarodnog znanstveno-stručnog skupa o Širokobriješkoj Franjevačkoj gimnaziji o 100. obljetnici prve mature započeo je fra Ivan Ševo, vikar Hercegovačke Franjevačke provincije, izlaganjem o temi Franjevačka klasična gimnazija s pravom javnosti na Širokom Brijegu. Naglasit će kako se početak pismenosti na ovim prostorima ne može promatrati bez katoličke crkve, no poslušajmo cijeli govor. Premda se već od samog početka civilizacije postavlja pitanje odgoja i obrazovanja, prve organizirane škole javit će se tek u antičko doba, najprije u Grčkoj, a zatim u Rimu, znajući kako su školstvo i obrazovanje jedini put napretka ljudskoga društva. Sveučilišta i visoke škole, počevši od 12. i 13. stoljeća, u Europi su imali presudnu ulogu u razvoju kulture i znanosti i bili su osnovni pokretači napretka. U to vrijeme, pored ostalih disciplina, procvali su medicina, rimsko i kanonsko pravo, filozofija i teologija, što je unijelo novi polet u znanosti i kulturi. Početak hrvatske pismenosti, to jest pismenosti katoličkog puka u Bosni i Hercegovini, ne može se promatrati izvan djelovanja katoličke crkve, a crkva i samostani bili su središta ne samo vjerskog života, nego i prosvjetne i kulturne djelatnosti. Zapravo, uz dolazak Franjevaca u Bosnu i Hercegovinu u 13. stoljeću, zbog očuvanja katoličanstva mogu se vezati počeci pismenosti. U razdoblju osmanske vlasti na ovim područjima jedino su Franjevci uspijevali održavati kontakte s kulturno razvijenim zemljama, Italijom, Austrijom, Ugarskom, iz kojih su donosili napredne ideje i širili ih Bosnom i Hercegovinom, povremeno dobivajući dopuštenja za povremeno držanje nastave samo u samostanima. Sustavno obrazovanje europskog tipa, što podrazumijeva nastavu prema uređenim planovima i programima, u posebno izgrađenim zgradama, razvijalo se postupno i to počevši od druge polovice 19. stoljeća. Nažalost, samo na malobrojnim mjestima u Bosni i Hercegovini. Dolaskom Franjevaca iz Kreševa, Bosne, odnosno njihovim povratkom na hercegovačko područje koje je bilo opustošeno vrijeme osmanske vlasti, narod je potican franjevačkim duhom, vjerom i čudoređem, te postaje sebe svjestan i svojim nastojanjima upravljen na iznalaženje onih životnih rješenja koja bi bila dostojna života slobodna čovjeka. Prema odluci Rimske kongregacije De propaganda fide od 6. veljače 1844.
što su je Franjevci ishodili, oni su mogli sagraditi samostan u Hercegovini i obnoviti franjevački red te ostvarivati i druge zadaće. Franjevačka klasična gimnazija na Širokom Brijegu registrirana je kao ustanova s pravom javnosti prema naredbi zemaljske vlade od 19. srpnja 1918. godine svojim radom, evropski profiliranim programskim sadržajima, svojom ulogom i izvrsnim dometima djelovanja, proslavljena zaslugama i postignućima uzornih profesora te odabranih učenika među kojima je više poznatih ljudi u domovini i svijetu, što su bili dostojni franjevačke žrtve, časti širokobriješke gimnazije i uspravna mučeničkog hoda svojih pređa. Uistinu je imala samo spasonosno poslanje i prometejsku ulogu ne samo za hercegovački puk, nego i za narod na širem području na kojem žive Hrvati. Svjetonazor i svoju pedagogiju ova je gimnazija uporno gradila težeći za odgojem cjelovite osobe, za zdravom dušom u zdravu tijelu, sa svim ljudskim i kršćanskim vrlinama. Zapravo, profesori su u svijetu evanđelske poruke i kršćanskog nauka odgajali i obrazovali svoje učenike, afirmirajući naravna dobra i humane vrijednosti kao darove Božje i ljudske djelotvornosti. Njegovanje osobne dužnosti prava, odgovornosti radne discipline, afirmacija slobode, mira, ljudskog dostojanstva, rodoljublja i čovjekoljublja, uvažavanje svih moralnih i materijalnih dobara, postupak je prvi što mora biti prožet, vođen i obasjan istinom, pravdom i ljubavlju, temeljnim vrijednostima i načelima koji su se držali profesori Širokobriješke gimnazije. Podsjeća vas. Naša braća su 1895. godine u Mostaru utemeljili, osnovali visoku školu teologiju. To je bila prva visoka škola u Hercegovini. I dugo se šutjelo, o tom se šutjelo. Sve je oduzeto, kao što znamo, ne samo na Širokom Brijegu, nego i u Mostaru. Sve što je bilo franjevačko, uzeto je. Posjeća vas, recimo, da je u Mostaru uzeto oko 2 milijuna kvadratnih metara površine. 2 milijuna, zamislite u Hercegovini. Što to znači? Htjeli su jednostavno sve zatrti. I dugo se šutilo, ali dolazi vrijeme. Dolazi od 90. godine. Dakle, nakon toga nasljednici ove visoke ustanove su sveučilište u Mostaru. Prevažno. Koje je nakon 90. godina u samom osnutku Filozofskog fakulteta u svoje programe, kao na primjer Hrvatski narodni preporod, unijeli vrlo poznate Franjevce ili spomenuli njihova djela. Ovdje Minjo neće zamjeriti što neće spomenuti bosanske ugledne književnike, ipak smo u Hercegovini, pa ću spomenuti samo neke, recimo, iz naše provincije koji to zaslužuju, evo, Radoslav Glavaš, Janko Bubalo, Lucijan Kodić i drugi, zbog vremena neću dalje ići. Vratili su i u život, dakle, naši profesori, ugledni profesori. A sada, nakon što smo čuli prvo izlaganje, poslušajmo i gimnazijsku himnu u izvedbi Lucije Hrstić. Slušate emisiju Susret, radio postaje Mir Međugorje. Drugo izlaganje na Međunarodnom znanstveno-stručnom skupu u povodu 100. obljetnice prve mature na Franjevačkoj klasičnoj gimnaziji s pravom javnosti na Širokom Brijegu imao je fra Ivan Dugandžić o temi Ugledni bibličari, učenici Širokobriješke gimnazije. Poštovani prijatelji Širokobriješke gimnazije, srdačno vas pozdravljam, a organizatoru zahvaljujem na povjerenju i pozivu da nešto kažem o trojici naših uglednih bibličara i njihovoj vezi sa Širokobriješkom gimnazijom. Trojica hercegovačkih Franjevaca, fra Silvije Grubišić, fra Gracijan Raspudić i fra Ljudevit Rupčić, ugledni su hrvatski bibličari. Najveće zasluge stekli su prevođenjem Svetoga pisma na hrvatski jezik, Grubišić staroga, Raspudić i Rupčić novoga zavjeta. Sva trojica su učenici Širokobriješke gimnazije. Fra Silvije Grubišić rođen je 1910. u Sovićima, Župa Gorica, gdje je završio pučku školu. Na krštenju je dobio ime Silvestar.
Školovanje u Širokobriješkoj gimnaziji započeo je u školskoj godini 1923. i 24. Dopisom starješinstvu provincije u Mostaru od 13. srpnja 23. zamjenik ravnatelja, otac fra Pavo Dragićević, izvješćuje da je nakon što su 10. srpnja položili ispit primljeno 15 novih internista za školsku godinu 23/24. Među njima pod rednim brojem 5 nalazi se Grubišić Silvestar Franin iz Gorice. Kriteriji vladanja i učenja u gimnaziji bili su vrlo strogi, za mene iznenađujući. Prema sjedničkom katalogu na kraju prvog tromjesečja za školsku godinu 27/28 od 18 učenika 5. razreda, samo njih petorica iz vladanja su imali ocjenu 5. Iz vladanja. U svih 9 upisanih predmeta, njih 18 zajedno je imalo samo 6 odličnih ocjena, a od toga 3 iz vjeronauka. 3 otpada na sve druge. Posebno su skromne bile ocjene iz matematike. Samo 4 učenika imala su ocjenu 3, a svi ostali niže od toga. Za Silvestra Grubišića može se reći da je bio prosječan učenik, bez jedne petice i samo s jednom četvrticom, i to iz vjeronauka. U rujnu školske godine 30/31. kao učenik 7. razreda polagao je popravni ispit iz matematike, ali je zato nakon završetka 8. razreda viši tečajni ispit uspješno položio zajedno s još 6 kolega i potom je stupio u novicijat Hercegovačke Franjevačke provincije. Fra Gracijan Raspudić rođen je 25. veljače 1911. u Lipnu, Župa Grljevići. Na krštenju je dobio ime Grgo. Pučku školu pohađa na Čebinu, a gimnaziju na Širokom Brijegu od 23. do 31. Nakon 5. razreda gimnazije, zajedno s još 3 kolega iz istog razreda i 8 koji su završili 6. razred, na Humcu ulazi u novicijat Hercegovačke Franjevačke provincije i uzima ime Fra Gracijan. Kako proizlazi iz ljetopisa gimnazije za školsku godinu 29/30, Fra Gracijan je po završetku novicijata zajedno s Fra Borislavom Panžićem i Bonicijom Ručićem uspješno položio preskočeni 6. razred. U školskoj godini 30/31 uspješno je završio 8. razred, a potom zajedno s 10 kolega pristupio višem tečajnom ispitu i uspješno ga položio. U ljetopisu za školsku godinu 31/32 stoji kratka, ali vrlo intrigantna opaska glede Gracijana i njegove budućnosti u Hercegovačkoj Franjevačkoj provinciji. Pod nadnevkom 10. listopada 31. stoji: direktor išao u Mostar da posjeti bolesnog fra Antu Majića. Fra Gracijan Raspudić došao u Mostar s fra Ilijom Rozićem da moli ponovno, u zagradi stoji, valjda 4. put povratak u red. Provincijal ga primio i poslao fra Paški Martincu da čini duhovne vježbe. Ta kratka opaska traži svakako objašnjenje. Ja ću biti vrlo kratak. Riječ je bila o mladenačkom buntu koji se ispoljio kao neposluh. Zajedno sa još 2 kolega, ne izrazio taj neposluh prema starješinstvu, bili su kažnjeni, nisu kaznu prihvatili, nego su onda iz protesta najavili da napuštaju red i provinciju, da je uslijedio dugi proces prepiske sve do generalne uprave u Rimu, ali evo, fra Gracijan je ipak ostao u redu i hvala Bogu da je ostao, i zato imamo i plodove njegova rada kasnije. Fra Ljudevit Rupčić rodio se na Hrdomilju, Župa Humac, 26. rujna 1920. Na krštenju je dobio ime Ante. Pučku školu završio je 32. na Humcu, prvi razred gimnazije pohađa u Mostaru 32. i 23. a ostale na Širokom Brijegu od 33. do 41. U Mostaru je pohađao prvi razred iz zdravstvenih razloga jer je imao bolju medicinsku pomoć nego na Širokom Brijegu, što mu je očito pomoglo da je nakon 1. razreda gimnazije u Mostaru mogao nastaviti i završiti školovanje na Širokom Brijegu.
Po završetku novicijata, fra Ljudevit se vraća ponovo na Široki Brijeg gdje još treba završiti dva razreda gimnazije. U godišnjem izvješću za školsku godinu 40-41 nalazi se popis od 20 učenika koji su uspješno završili 8. razred i tako stekli pravo polagati veliku maturu. Među njima je i fra Ljudevit Rupčić. Do polaganja velike mature ipak nije došlo zbog političkih promjena što su koincidirale sa završetkom školske godine. Frante Marić u svom opisu Širokobriječke gimnazije donosi točno obrazloženje, citiram. No na temelju zakonske odredbe broj taj i taj izdane su svim učenicima svjedodžbe u spomen prve školske godine u NDH. Prema okružnici Ministarstva bogoštovlja i nastave u Zagrebu broj taj i taj nije držan ispit zrelosti krajem školske godine 40. i 41. Svjedodžbe u ispitu zrelosti nadomješta godišnja svjedodžba 8. razreda. Završen citat. I zaključno nekoliko riječi o svoj trojici, za razliku od fra Gracijana Raspudića, koji je imao prigodu teologiju studirati u Beču i poslije u Lionu, fra Silije Grubišić i fra Ljudevit Župić morali se zadovoljiti samo studijem na bogosloviju u Mostaru. Fra Ljudevit je bio u još nepovoljnijem položaju, što je taj studij u ratnim uvjetima bio organiziran po različitim župama u Hercegovini. Imajući u vidu nesklone okolnosti njihova teološkog školovanja, na jednoj strani te tako bogat plod njihova rada, na drugoj strani snažno izbija u prvi plan mjesto i uloga gimnazije koja je predstavljala solidan temelj njihova budućeg intelektualnog života i djelovanja. Tu su stekli solidno znanje iz klasičnih jezika, posebice iz grčkog, što su kasnije sami nadopunjavali. U gimnaziji su stekli i prave radne navike koje su u životu sve trojice odigrale veliku ulogu. Svi su bili veliki predavci. Vjerojatno nećemo pogriješiti ako pretpostavimo da su i zajedničku ljubav prema Svetom pismu ponijeli iz Širokobriješke gimnazije. Pokojni fra Lucijan Kordić je u izgnanstvu napisao himnu Širokobriješkoj gospi koja je uglazbljena i izvođena, ali tada nije bilo objavljeno ime autora teksta u onom sustavu koji je vladao, no sada poslušajmo tu pjesmu u izvedbi Klape Dobrkovići. U emisiji Susret večeras donosimo dio predavanja na Međunarodnom znanstveno-stručnom skupu u povodu 100. obljetnice prve mature na Franjevačkoj klasičnoj gimnaziji s pravom javnosti na Širokom Brijegu. Fra Andrija Nikić je govorio o počecima školovanja hercegovačkih Franjevaca od 1844. do 1852. godine. Hercegovačka Franjevačka provincija Uznesenja Blažne Djevice Marije kao jaka redovnička zajednica imala je presudnu ulogu u duhovnom podizanju povjerenog naroda. Tijekom minulih gotovo 800 godina naši pratri su djelovali među davno naseljenom hrvatskom narodu u Hercegovini i raseljenom po europskim državama, Austriji, Francuskoj, Njemačkoj, Švicarskoj, Španjolskoj i prekooceanskim zemljama u Americi i Kanadi, kao i među Njemcima, Bogancima, Kinezima i Svetoj zemlji, a djelomično i među Amerikancima i Kanađanima. Kao sinovine sebičnoga i darežljivoga Svetog Franje, mala braća, nisu samo sebi živjeli, nego i drugima koristili. Tako se iskristalizirala praksa da su prati po župama odgajali vjernike u osnovama prosvjete, ne zaboravljajući savjet Svetoga Franje, ako neki htjednu prihvatiti ovaj franjevački život, pa dođu k našoj braći, neka ih oni pošalju svojim provincijalnim ministrima, jer samo njima neka bude dopušteno primati braću, pravilo drugog poglavlja. U studiji, koja je prilično opširna, je iscrpno korištena arhivska dokumentacija iz odgovarajućih fondova, što ih čuvaju pojedini arhivi. Na prvom mjestu to je arhiv kongregacije de propaganda FIDE, svedak 13. i 14. Ne bih rekao 1500 stranica, onda njihove letere, odgovori na sva pisma koja su došla posebno iz Mostara, arhibiskupije u Mostaru, arhiv Franjevačkog reda, a isto tako i arhivi naše Bosne Srebrne u Sarajevu, Franjevački samostana u Kraljevoj Sutjesci, Kreševu na prvom mjestu, Fojnici i tako uz ostale koje se već spominju iz naše Franjevačkog provincijalata i arhiva iz Mostara, što su naši vrli
sastavljače knjiga citirali, ja donosim na temelju ovih arhiva iz Rima više podataka nego što se kod njih nalaze. Tako da na prvom mjestu govorimo o Franjevcima i širenje prosvjete kroz stoljeća, onda isto tako posebnosti naših Franjevaca, gdje su 1594. godine od turske vlasti, nakon što su samostani porušeni i sve ono drugo, dobili dozvolu da oni mogu po starom običaju širiti prosvjete, držati škole među narodom. Onda imamo 1845. godine našu Franjevačku zajednicu koja je u to vrijeme imala 18 članova, 18 vrtara, a dvojica od njih su djelovali u istočnoj Hercegovini, a ovih 16 u zapadnoj Hercegovini. To je bila ta naša Franjevačka zajednica koja je imala svoga poglavara gvardijana i imala 4 diskreta, to je bila uprava ove naše zajednice koja se odijelila od vrtara iz samostana u Kreševu. Učenici, djeca, sjemeništarci, to su nazivi koji se često susreće, su stjecala znanja iz čitanja, pisanja, računanja, gramatike i kršćanskog nauka. I onda su isto tako nastali u našim zajednicama da steknu i kršćanski odgoj i odlazili su iz Hercegovine u Kreševo te sve do 1843. godine. Tada su obučeni njih dvojica iz Hercegovine i jedan iz Bosne. I nakon toga, 19. svibnja godine 1844. godine, dogovora, dobivanja dokumenata iz Rima, ovdje ja postavio jednu malu sumnju. Naime, kaže, otišli su iz Kreševa imajući sve dokumente pri ruci. A 12. svibnja 1844. godine je potpisana dozvola da prati mogu iz Kreševa doći u jednu župu u Hercegovini. Za 7 dana ja sumnjam da je pošta u ono vrijeme mogla donijeti to pismo iz Rima preko Ancone, Zadra, biskupa u Mostaru, odnosno Sevnici i onda u Kreševo. Tako da taj datum je uzet kao 19. ja kažem po svojoj prilici, ali ne bih rekao da je baš to tako bilo točno. I onda sam ovdje donio kako su se ovi fratri, ovi naši koji su se odgajali ovdje po, u Hercegovini, onda kasnije išli u Kreševo. Onda gore njihovih imena u ovim dopisima u Rimu nema. Uglavnom rijetko se spominje 1, 2, 3, 5, kako kada, ali imena su vrlo rijetka. Međutim, u knjizi Liber Novicijatus imaju njihova imena koji kad su započeli novicijat i kad su završili, tako rekao malo prije, to su bila ona prva dvojica, Andrija Šaravanja i Prskalo Premate, i onda je Premate Ćorić pošao s njima iz Kreševa i onda je doveo u Hercegovinu, posle prilici na Mostarski gradac, a onda kasnije kad se napravila od grada na Čarigaju, onda je novicijat prešao na Čarigaj i tako dalje, tako dalje. Početak, razvoj i djelovanje obrazovane ustanove za odgoj hercegovačkih franjevačkog podmlatka od župnih središta i kapela preko Mostarskog gradca i Čarigaja do Širokog Brijega, temelje što je temelj novaka, te nakon propisnih studija formiranje novih nadomisnika i hercegovačkih vratara prvi desetljeća godine prije proglašenja kustodije, značajan je za provinciju, za majku mučenika i za veliki dio katoličkog puka u Hercegovini i diljem svijeta, gdje su brati djelovali. Provizorna odgojna ustanova koja se usavršavala s jedne strane prema materijalnim okolnostima, a s druge uz pomoć nekolicine nesebičnih učitelja, Premate Ćorića, Paške Kvesića, Petra Bakule, Ilije Vidoševića, pa Ilije Marojevića, Filipa Ančića, Petra Kordića, Tome Jurića i još nekih, a u širem smislu svih pratara stvarali su potrebno održanje kontinuiteta, zdravog odgoja i ustrajnosti. Taj odgoj se održao usprkos odlaska nekolicine đaka iz Kreševa do formiranja školskog programa prema propisima crkvenih i franjevačkih institucija, tek u prostorijama novosagrađenog franjevačkog samostana na Širokom Brijegu. Rekao, dvojica su došli najprije iz Kreševa u Hercegovini, pozvao prijeći Mostarski gradac, onda se pridružio Framio Nikolić i nakon nekoliko godina Mio Nikolić piše u Rim jedno pisance, piše na kongregaciju, piše našem generalu, da on sumnja u svoje zavjetovanje koje je obavio nekoj kući u Hercegovini i nastaje veliki problem, tako da bih rekao, bilo je to nesigurno vrijeme, i naši pratci su gotovo malo posumnjali u uspjeh tolikih koraka koje su činili i nakon gradnje samostana i tako dalje i tako dalje. Međutim, Bogu hvala, to je drugačije riješeno.
U tajni uspjeha toliki generacija Širokobriješkog odgojnog zavoda pronalazim uzornog frata, odgojitelja, učitelja, vjeroučitelja, primjer. Njih su frati odgajali i upućivali na životni put. Oni to nisu zaboravili, nego svojim posredstvom, poput, prema riječima Antuna Branka Šimića, uputili opomenu: čovječe, pazi da ne ideš male ispod zvijezda. Život je ovoga puta na Širokom brijegu i Hercegovini pobjedio. I ovdje su pobjedile majke sa svojom djecom. Konačno ljubav je žrtva, nekolicijenja fratara, svladali sve prepreke postupnim formiranjem, otvaranjem odgojne ustanove koja je desetljećima prerasla u glasovitu Franjačku gimnaziju na Širokom brijegu. Hran znanja koji nakon uspona pokušaja ubojstva i uništavanja jako svijetli sa Širokog brijega. Poput spomenutog širokobriješkog đaka, književnika Antuna Branka Šimića, s ponosom ponavljam: brijeg stoji plav, visok, susjed neba, u noći ga ne vidim, svi su duboko u noći, ali znade, on je tu, ko čutanje je težak, mi rastaćemo se tuđi jedan drugom, ja umrijeću, brijeg se neće maći, ta plava skamenjena vječnost. Frandrija Nikić svoje je izlaganje završio stihovima pjesme Antuna Branka Šimića Pjesma jednom brijegu, a mi ćemo u nastavku poslušati upravo stihove toga učenika Širokobriješke gimnazije Antuna Branka Šimića, ali pjesme Nađeni Bog u izvedbi Visa Jukić. Prva matura s pravom javnosti na Velikoj Franjevačkoj klasičnoj gimnaziji na Širokom brijegu bila je tema Frante Marića na međunarodnom znanstveno-stručnom skupu u povodu 100. obljetnice te gimnazije. Iz svoje teme ja sam uzeo samo jedan isječak iz dnevnika jednog maturanta. Taj maturant se zove fra Arkanđeo Nujić, koji se rodio 21. veljače 1896. i ubijen je ovdje na Širokom brijegu 7. veljače 1945. Zamislite, on je napisao svoj dnevnik, kroniku od 1914. do 1923. 6. rujna 18. godina, predpodne dočeka smo pred samostanom gospodina inspektora Đoku Kovačevića, koji će predsjedati našim predispitima i maturi, koji je prvi događaj i znamenit u našoj hercegovačkoj provinciji. Dakle, oni to točno znaju što rade. Prva matura na Širokom brijegu. U 3 sata popodne počinju predispiti, gdje su učitelji fra Šimo Ančić, pita fiziku, fra Pavo Dragičević, vjeronauk, 4 knjige. Od 5. razreda dalje sve. Doktor fra Mato Čutura, on je prvi profesor doktor koji je 15. došao na gimnaziju, prirodopisne nauke, i fra Martin Sopta propedoitiku, dakle filozofiju. Ovi su sa ocem direktorom Didakom Bundićem imali pravo glasa u komisiji na samoj maturi. Bili smo svi 10, a njih 10 vrijedi ih pročitati. Dakle, to su fra Lovro Babić i prva, dakle, svjedodžba broj 1 ove mature ide u Rodoču Mostar. Fra Inocencije Čuljak, fra Velimir Šimić, fra Arkanđeo Nujić, koji je pisao dnevnik, fra Rudo Mikulić, fra Petar Sesar, fra Vlatko Luburić, fra Marijan Zubac, fra Andrija Zrno i fra Krsto Kraljević. Zajedno, a po redu, po abecedi su pitani, odmor iza svakoga predmeta. Od 6. do 7. 9. trajali su predispiti. Na to je na večer 6. neke predložene zadatke izabrao vladin povjerenik Kovačević da ih izradimo do 12. 9. uključivo pred našim učiteljima. On je otišao. 9. 9. zadaće su bile iz Hrvatskog 2. Dakle, prva je bila značenje mora za prosvjetu s osobitim obzirom na staru hrvatsku književnost, a druga je iz Smrt Smail Age Čengića, ne boje se slovinkinje vile, uz šestoper da će poginuti, pa će znadu da gdje njega nije, tu ni pjesma slovinska ne zrije, Ivan Mažuranić. Ja sam iz svih nas 9 uzeo onu prvu. 10.9. latinska pismena, Horacije, Liber Quator. 11.9. grčka pismena, Sofoklo, Ajant.
12.9. njemačka pismena Die Wichtigkeit der Erfindung der Buchdruckerkunst. I onda 12.9. doveze Vlado Herceg iz u Vitinskom autu pred ručak opet Đuru Kovačevića sa sarajevskim profesorima i mostarskim direktorom doktorom Đurom Damaškom. Dakle, gimnazija sarajevska je nadgledala direktor gimnazije realne u Mostaru i ovi nabrajani profesori iz Franjevačke klasične gimnazije na Širokom Brijegu na čelu s ravnateljem Pradidakom. 13.9. petak do podne meni vrlo bilo naporan dan. U 8.5 sati počela po tri polagati maturu u prisutnosti svakoga. Kogod hoće doći u salu u veliku, u gornji kat od sjevera u gimnaziji, poslije podne po dva, ja sam polagao prvi dan, popodne fra Rudo Mikulić, dobri su bili profesori osim onaj njemačkog jezika, a oni su Novak, stari grčki, Perinović latinski, Goldberger, matematika, vrlo zgodan profesor židov. Doktor Mandić, povijest i zemljopis, Ruđeo, hrvatska literatura, Kuhner, njemačka, uz naša ona četiri nastavnika, na predispitima još su komisiju činili Kovačević, Damaška i naš direktor Bundić. 13. do 14. matura je trajala dva dana. 15.9. nedjelja, ujutru došli iz Mostara sve starješinstvo s presvjetnim biskupom Mišćem i njegovim tajnikom te tajnikom Bosanske Franjevačke provincije Framio, da prisustuju dijeljenju svjedodžbi zrelosti i proslavi toga prvog maturiranja u Hercegovačkoj Franjevačkoj gimnaziji. Na to je Kovačević pozdravio biskupa koji je i njemu ukratko odgovorio. Na podne svečani i obilan ručak. Govornici su Kovačević, provincijal fra David Nevistić, doktor Đuro Damaška, direktor Didak Buntić, otac tajnik. Poslije ručka smo na čatrnji pjevali i na bandu svirali. Provincijal je sa sobom poveo fotografa, gdje je snimio više fotografija za spomen toga čina. Jedna je samo za one koji su imali posla, to jest i pitani i bili na maturi pitani. Ispitnici i mješovitu komisiju 4 sata odvezao ih isti auto uz klicanje i zahvaljivanje na onako neprisiljenom dočeku i ugodnu boravku kroz ova 3-4 dana. Sad smo se nešto odmorili. Ovo je prekrasno da je ovu kroniku sačuvao fra Bazilije Pandžić. I onda je onoga, kako ona ovdje nije izgorila, to je baš zanimljivo. I još je nešto zanimljivo. Prekrasno da ima ovaj simpozij za 100. obljetnicu mature. I prekrasno je kad nekad u životu pomislite da nećete moći ništa o nečem naći, da je sve neko uništio ko to nije volio, zaprkat ćete se. Tražite i naći ćete. Povjesničar fra Robert Jolić izlagao je o temi počeci Franjevačkog srednjeg školstva u Hercegovini na spomenutom međunarodnom znanstveno-stručnom skupu u povodu 100. obljetnice prve mature na Franjevačkoj klasičnoj gimnaziji s pravom javnosti na Širokom Brijegu. Ja sam zapravo ovdje malo, ajde dok sam radio to, promijenio temu. Riječ je o okviru ili kontekstu tih početaka Franjevačkog srednjeg školstva. I zapravo bi se ono što je fra Andrija govorio ili što bi trebao napisati, trebalo kronološki nastaviti na ovo što sam ja govorio. Dakle, što sam pisao i evo što ću vama pokušati vrlo kratko prenijeti. Riječ je o tome kakav je kontekst, kakvo je bilo društveno stanje ili političko, kako bismo danas rekli, kakvo je bilo crkveno stanje u to vrijeme, kada nastaju počeci 1844. prvi koraci, prvi dani Franjevačkog srednjega školstva na Širokom Brijegu, a tako i u Hercegovini. Točnije, sve je započelo u Malenome Čerigaju, ovdje nedaleko od Širokoga Brijega.
Vrijeme u kojem su se Franjevci rodom iz Hercegovine odcijepili od dotada stoljećima zajedničke provincije Bosne i Srebrene je bilo očajno. Kako u Hercegovini, tako u Bosni, a vjerojatno i svugdje tamo gdje su vladali Turci. Ja sam ovdje pronašao četvoricu izvjestitelja, njihova djela su do sada objavljena. Prvo biskup fra Rafo Barišić, kasniji biskup fra Anđeo Kraljević, dakako naš fra Petar Bakula i onda na kraju sami biskup Buconjić, koji govori o tome vremenu u kojem je vladao Ali Pašan Izvabegović, vezir hercegovački, u kojem je stanje katolika bilo drastično. Biskup fra Rafo Barišić kaže da su njih Turci, ondašnji vladari, smatrali isto što i bešćutnim životinjama, kako on kaže, niti su činili razlike između kršćana i Marve. Fra Anđeo Kraljević piše da su kršćani postali pravo roblje Turcima, nesretniji od samoga roblja po tome što ih stalno mori i glad. Stoga Kraljević moli austrijskog poslanika kojemu je pisao taj dopis, ili nam kod našega moćnoga cara svojim autoritetom isposlujte bolju budućnost, ili nam se milostivo udostojite udjeliti neki kutak u krajevima pod vlašću vašega preblagog cara, dakle izvan turske vlasti. Fra Petar Bakula o svome znamenitom, uistinu vrsnome dijelu i martiriji ili mučeništva, koje je nedavno prevedeno i objavljeno i na hrvatskom jeziku iz 1862. naziva Ali Pašu, dakle gospodara, apsolutnog gospodara Hercegovine, nastranim zločincem, a njegova Kavaz Bašu, to je zapovjednika policije Ibrahima, najzločastijim i najnedostojnijim članom ljudskog društva. On se sam falio kako je pobio, ne znam, 700 ljudi, većinu njih iz čista mira. Isti Bakula vrlo hvali Omer Pašu Latasa, koji je 1850. došao ovdje. Poslali su ga, dakle, vrhovne turske vlasti da smiri situaciju i on je uistinu uništio brojne od tih ajana u Bosni, pa i samog Ali Pašu Rizvanbegovića, kojega je do kraja ponizio i na kraju ga dao ubiti. I piše fra Petar Bakula da se situacija od tada ipak pomalo nabolje promijenila, ali ne previše. Biskup Buconjić još 1875. dakle u prvoj godini onoga hercegovačkog ustanka piše: turski fanatizam prema Raji iskaljivao se na sljedeće načine. Tlačiti je, ponižavati je i oduzimati joj svako građansko pravo, a sve to s neusporedivom zločinom u ime vjerskog i političkog prvenstva. Dakle, vrijeme u kojem Franjevci se osamostaljuju od bosanskih Franjevaca i u kojem započinje školovanje najprije na Čarigaju, poslije u novosagrađenom krilu samostana ovdje na Širokom Brijegu, je bilo očajno političko. U crkvenom smislu riječ je o Barišićevoj aferi. Ja nemam vremena naravno o tome govoriti, pa ću to preskočiti. U svakom slučaju, taj njegov sukob sa upravom provincije Bosne i Srebrene je na kraju doprinio, ili posljedica toga bila, ili jedna od posljedica, da se hercegovački Franjevci odvojili i da su započeli sa svojim vlastitim podučavanjem učenika svojih sjemeništaraca. Drugi dio o kojem sam ja ovdje govorio je školovanje franjevačkih kandidata u Bosni i kasnije Hercegovini. Dakle, ne može se uopće razmišljati ili zamišljati to kao danas da imate 10 profesora, 15 profesora i da svaki od njega predaje svoj predmet. Tada je postao jedan profesor, jedan učitelj koji je predavao 3, 4, 5, 6 predmeta i to u samostanskim školama, dakle u Kreševu, u Fojnici, u Kraljevoj Sutjesci, svaki je imao samostan svoju školu i onda kad bi oni završili tih 4, 5, 6 godina, onda bi ih slali u novicijat, nakon novicijata na školovanje, na studiranje negdje van. Redovito te samostanske škole su bile daleko od idealnih i zbog skučenoga prostora, zbog đaka koji su dolazili bez ikakva preznanja, nisu znali ni čitati ni pisati, zbog nedostatnog broja učitelja, pogotovo kvalitetnih, zbog zauzetosti samostanskim poslovima. Zbog nedostatka vremena pročitat ću vam samo ovo da se malo nasmijete. Fra Mato Krističović, bosanski Franjevac, u svom Enhiridionu navodi što su sve đaci morali raditi u samostanju. Kuhati, prati suđe i ostale predmete, to su sjemeništarci. Donositi drva u kuhinju, čistiti i prati prostorije. Pripremati hranu za pse i svinje.
služiti kao vratari na ulazu u samostan, klati stoku prema potrebi zajednice, mesti školu i prozračiti je prije dolaska učitelja, skupljati sjeno i raditi druge poljoprivredne poslove na samostanskim imanjima. Uza sve to, piše on, ne bi našao se poglavar koji bi se osjećao sa siromašnim mladićima opterećenim tolikim poslovima. Naprotiv, mnogi mi govorili, magarčine treba trajno zaposliti kao što smo i mi bili zaposleni dok smo sami bili sjemeništarci. Otprilike je takvo stanje trajalo negdje do 1835. do reforme koju je proveo fra Stjepan Marijanović u bosanskoj provinciji, takozvana sistema literarum, kada se sustav pokušao uskladiti sa onim u Hrvatskoj i na zapadu, pa su naravno i učenici koji su pohađali franjevačke škole od tada bili puno bolje podučeni i bili su spremni poći kasnije na studiji u strane zemlje. Kako je to bilo prvih godina ovdje na Čarigaju i Širokom Brijegu, čitat ćete u radu kad bude objavljen. I bilo bi to sve, dragi naši slušatelji, u emisiji Susret, u kojoj smo se osvrnuli na međunarodni znanstveno-stručni skup koji je održan na Širokom Brijegu 2. i 3. listopada, a u povodu 100. obljetnice prve mature na Franjevačkoj klasičnoj gimnaziji s pravom javnosti. Tonove snimila i emisiju uredila Višnja Spajić i lijepo vas pozdravljamo do nove emisije za 7 dana u isto doba. Do slušanja.